dobrodošli na posao. Upravo su to riječi koje bi vjerojatno izgovorile ove dvije fotelje da mogu govoriti. A s obzirom na uređenje prostora, nema razloga zašto se zaposlenici u njemu ne bi osjećali ugodno. Evo koji su zahtjevi bili pred agencijom Brigada koja je prostor dizajnirala. To je bilo da napravimo prostor koji će biti minimalistički, koji će imati jednostavne čiste linije, te koji će prikazati njihov novi vizualni identitet. Taj prostor smo krenuli projektirati kao u svakom projektu, ne proučavajući samo prostor u kojem se nalazimo, već također i proučavajući cijeli proces poslovanja Abrakadabre, kako bi napravili baš prostor koji će biti maksimalno prilagođen radnicima, zaposlenicima, te da napravimo prostor koji će biti udoban. S obzirom na to da je komunikacija ovim zaposlenicima profesija, ured je trebao biti otvoren kako bi zaposlenici mogli slobodno razgovarati. Iako glavni radni prostor jest otvoren, unutar ureda postoji nekoliko zanimljivih zona u kojima zaposlenici mogu odmoriti, dogovarati nove projekte, diskutirati. Ovo je takozvana lounge soba. To je soba koja je namijenjena prvenstveno odmoru, brainstormanju, a također je poslužila kao i soba za neformalnije sastanke. Nju smo uredili u minimalističkom stilu sa jednostavnim linijama, te smo unijeli još nekoliko detalja koji samo sobu čine nešto zanimljivijom i opuštenijom nego ostatak prostora. U sobi se zato nalaze ljuljačke i zid sa metalnim modularnim pločicama, preko kojih zaposlenici mogu međusobno komunicirati, ali i mijenjati izgled sobe. Kad se od kreativnosti umore, tu je klupica za sjedenje. Prostor za kratak odmor osiguran je i u glavnom radnom prostoru. Jedan od atraktivnijih elemenata u prostoru je i niša za sjedenje, koju smo smjestili u sam prostor open space-a kako bi omogućili zaposlenicima privremeni predah od posla. Nju smo izveli od svjetlog drveta, jasena, kao još neke elemente u prostoru kako bi cijeli prostor učinili nešto udobnijim. Niša za sjedanje ima dvostruku namjenu. Njezin okvir koristi se kao spremište. Još jedan izdvojeni element unutar prostora je shared table, zajednički stol, koji služi za okupljanje zaposlenika te vođenje diskusija o novim ili prošlim projektima. U ovoj zoni smo koristili naljepnice na zidovima te staklenu stijenu koju omogućavaju zaposlenicima da pišu po njima i bilježe svoje iskustva. Staklena stijena služi kako bi zajednički stol odvojila od konferencijske dvorane koju ima svaki ozbiljan poslovni prostor. Konferencijska je dvorana klasična, smještena u centralni dio poslovnog prostora. Cijeli prostor odiše industrijskim, ali pomalo i jednostavnim skandinavskim stilom. Kada smo došli u prostor, kako je nova zgrada, dočekalo nas je roba u stanje, a kako je temeljan zahtjev bio da napravimo taj jednostavan čisti prostor, odlučili smo krenuti sa industrijskim štihom. Tako smo stavili vidljive betonske stropove sa vidljivim instalacijama. Također smo na mjestima gdje je bilo to moguće i betonske stupove ostavili vidljivima. Na sam pod smo postavili tapison koji je također u sivoj nijansi podsjeća na beton. Kao izdvojenu zonu isprojektirali smo prostor biblioteke koji služi zaposlenicima za izdvajanje te obavljanje samostalnih zadataka. Također tu mogu pročitati knjigu, napisati nešto na kompjuteru i slično. Osim što smo dizajnirali same elemente u prostoru, koristili smo i neke od gotovih elemenata. U ovom prostoru to su klupice od pluta i bijela polica. S obzirom na to da zaposlenici ovdje provode puno vremena, bilo je važno urediti prostor koji će biti funkcionalan, ali isto tako da on ima i izdvojene mirne zone. Evo razloga zašto svaki radni prostor treba imati kuhinju. Po mojem mišljenju treba, zato što je uvijek dobro dođe neki prostor u kojem će se radnici moći okupiti, objedovati, te uz ručak naravno diskutirati o samim projektima. Kao i u svakoj kuhinji, ovdje nam je bilo potrebno napraviti jedan zajednički stol za objedovanje. Također je bio zahtjev da kuhinja bude opremljena osnovnim aparatima poput perilice, frižidera, radne električne ploče. Kuhinja je obogaćena zelenilom. Biljke se nalaze na zidu zahvaljujući originalnom hrvatskom izumu valigamiju.
isti ti zeleni elementi nalaze se i u ostatku ovog zanimljivog radnog prostora. A upravo takvi detalji su zaslužni da se zaposlenici na radnom mjestu osjećaju ugodno.